A o ovoj temi nastavljamo s ministricom poljoprivrede Marijom Vučković. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. PDV je dakle 1. travnja snižen na dio prehrambenih proizvoda, no vidjeli smo i u prilogu, to očito nije dovoljno. Cijene ne da nisu pale, neke čak i dalje rastu. Može li vlada još nešto napraviti? Pa 1. travnja je, tek 1. travnja je stupio na snagu jedan veliki paket vlade, vrijedan 4 milijarde i 800 milijuna kuna. Praktično to je 1% bruto domaćeg proizvoda. To govori sve o veličini tog paketa. U ovim mjerama PDV je bi imao vrlo važan udio, iako je tada fokus bio i javnosti i svih nas na energetici, na rast cijene energetike, mi smo isto tako fokusirali se i na hranu, premda to nije još bilo u fokusu pažnje, premda to nije bilo u fokusu javnosti. I PDV u ovom paketu je vrijedan 2 milijarde i 100 milijuna kuna. Pri tome na hranu se odnose 1,6 milijarde. Pored potpora koje su dodatno dane poljoprivrednicima. Stoga mi nikako ne možemo govoriti da nije riječ o dovoljnom paketu. Nažalost, ono što se dogodilo nakon najavljivanja paketa, nakon rada našeg zajedničkog rada na mjerama, jest agresija, rat u Ukrajini. To je jedan veliki rat na evropskom tlu. Činjenica je da ukrajinski... A jasno, hoćete li onda promijeniti taj paket? Nekako ga modificirati? Ovaj je paket tek stupio na snagu. Ova vlada je pokazala da je dovoljno razborita, a dovoljno također i brza, da reagira vrlo često u vrlo nepovoljnim okolnostima. Znači li to da ćete zapravo reagirati obzirom da su okolnosti... Naša je zadaća i u nju radimo revnosno, mjeriti, vagati učinke, pripremati u svakom slučaju i dodatne mjere. Evo, ja mogu reći, u ime Ministarstva poljoprivrede, s obzirom da i to ima vrlo važnu ulogu u cijelom ovom procesu, kad isplatimo sve potpore koje smo najavili, dogovorili, objavili, vezane su za rast cijena umjetnog gnojiva, isto tako dodatne potpore u sektoru stočarstva, potpore za šećernu repu, potpore za sjemenski kukuruz, jer naša očekivanja govore da je potrebno smanjiti neizvjesnost u pogledu sjemena iduće. A može li se neizvjesnost smanjivati na način da se krene ka zamrzavanju cijena? Mi znamo da su neke zemlje u našem okruženju upravo išle tim putem. Jednostavno su zamrznule cijene. Nije to baš ni česta, nije uvijek dobro došla mjera i ona ima značajne negativne. To nije opcija za Hrvatsku. Znači, evo, rekla sam, to je mjera koja ima često negativne učinke. Kako? Nije dobro došla. Osim toga, cijene se u otvorenim tržišnim ekonomijama formiraju na tržištu, formiraju se najveće mehanizmom ponude i potražnje. Naša je politika ovih godina, osim kad govorimo o cijenama goriva, to nam je dopuštala i uredba, dakle naša je politika naravno odgovorno gospodariti financijama, imati dobro makroekonomski okvir. Dobro, koji su negativni efekti, a u slučaju da recimo, idemo putem kojim je to napravio Orban u Mađarskoj, on mi prvi pada na pamet. Pa ja bih rekla da to ima da neću sad govoriti o pojedinačnom slučaju Mađarske, ali govorit ću o slučajima nekih zemalja koje su eto zamrzavale cijene određenih proizvoda, cijene za određene industrije. Koliko ja vidim sada po rezultatima tih industrija koje su također važne i za zaposlenost u tim državama, to ima značajne negativne efekte. Koje točno? Evo, rekla sam, ne bih voljela govoriti o pojedinačnim... Ne morate o pojedinačnim, nego što može se dogoditi negativno u Hrvatskoj, zbog čega ne želite tu opciju? Pa može utjecati, najprije ta opcija nije uvijek u skladu sa zakonom. Kad govorimo o gorivu, ona je bila u skladu sa... Zakon se može promijeniti ukoliko postoji politička volja. Pa recimo, ako govorimo o hrani, ako govorimo o poljoprivredi, to je dio zajedničke poljoprivredne politike. Dakle, ona je uglavnom uređena pravnom stečevinom Evropske unije. Mi s toga isto tako baštinimo i određene potpore, određene mehanizme. Dobro, u redu, može li u toj situaciji, ciljate li zapravo da može doći do situacije gdje bi došlo do nestašice same hrane? Ne. Dakle, već smo više puta govorili, iako je naravno u javnosti se mnogo govorilo o ovom problemu s obzirom koliko Ukrajina, a i Rusija znače na tržištu hrane. Mislim, riječ je o velikim izvoznicima, riječ je o izvoznicama skoro 25% svjetske pšenice, kukuruza gotovo 20%, suncokretovog ulja između 60% i 70%. Nažalost, pogotovo u kratkom roku, to može dovesti do poremećaja osobito u državama koje su bile značajni uvoznici njihovih roba poput Sjeverne Afrike, Bliskog Istoka, Jugoistočne Azije. Što se tiče Hrvatske pa i cijele Evropske unije, ova se opasnost ne smatra vjerojatno.
uvozom. U našem slučaju mi smo neto izvoznici žitarica, jesenska okay, sjetka. Dakle, i predvidjeli smo nekakve alternative. Ministrice, što sa crnim listama trgovaca koji dakle igraju mimo pravila, evo nisu ugradili smanjenje PDV-a i slično? Ne može se to na taj način promatrati. Gospodarstvo se ne kreće samo po jednoj crti. Dakle, u ovom trenutku dogodilo se što se dogodilo s cijenama u ožujku. Eurostat je pokazao da su one narasle na području Europe, na području svijeta još i više. Na području Europe je 7,5%. Dakle, to je najveći rast u posljednjih 40%, 40 godina. Mi, kad su crne liste su se spominjale u kontekstu prilagodbe i prelaska na euro, nisu se spominjale u ovom kontekstu. Hoće li ih biti? Rekla sam, cijene se formiraju uobičajeno mehanizmom ponude i potražnje. Ova vlada je pokazala da zna razborito, brzo reagirati, da je fleksibilna i da pritom ne šteti fiskalnom okviru. Pa ukoliko bude dodatne potrebe, naravno, ako mjerenje analiza, naćemo načina kao uvijek do sada u vrlo teškim vremenima. Dakle, ne isključujete. Reagirati. Ne isključujete. Krenimo. Na one načine koji neće činiti štetu ni gospodarstvu, ni građanima. A trgovci mogu biti mirni ili... Pa nitko nije miran u vremenima kad se događa veliki rat na europskom tlu. Dakle, kad inflacija se kreće neočekivano, posve neočekivanom stopom i kad više ne možemo govoriti da ona ima prolazan karakter. Ministrica, hoće li vas zahvatiti rekonstrukcija vlade? Pa evo, ponovit ću ono što sam više puta rekla. Mi radimo ovaj posao dok imamo povjerenje predsjednika vlade. Imate li povjerenje? Zahvalna sam mu na do sada iskazanom povjerenju. Zahvalna sam na povjerenju predsjednika vlade i nastojim raditi motivirano, savjesno i odgovorno. Jeste li spremni, ukoliko vam se zahvali, otići iz vlade? Spremni ste na tu opciju? Pa svatko je spreman otići iz vlade. Nitko se nije rodio s funkcijom ministra. Mislite li da bi Tugomir Majdak bio dobar na vašoj poziciji? Mnogi bi bili dobri, mnogi, osobito iz Hrvatske demokratske zajednice, bi bili dobri u različitim ulogama. Što se tiče Ministarstva poljoprivrede, u ovim vremenima poljoprivredna proizvodnja je rasla, uspijevali smo reagirati dodatnim potporima, sanirati krize, održali smo proizvodnju, utjecali smo pozitivno na poljoprivredne proizvođače različitim mjerama, a sada, što je neki dan bilo i na vijeću, Hrvatska je inicirala i to je popratilo svoj pisani potpis od 13 drugih zemalja Europske unije dodatne mjere koje komisija razmatra, bit će dobre za proizvođače, pa onda i za hrvatske potrošače. Hvala vam. Razgovarat ćemo o ovome. Svemu hvala vam lijepa. Hvala.